Što će nam dovesti 11. mjesec što se tiče ljubavi, što se tiče posla i novaca? Ako je to i vaša tema, onda ste ovdje dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic. Ja sam Jana. Sve vas srdačno pozdravljam. Volim vas puno, želim vam sve najbolje, puno novaca, sreće, zdravlja i naravno prave ljubavi. Danas ću vam predstaviti jednu igru koja bi vas mogla dovesti do boljeg života ako je igrate, ako se upustite u to. Jer što ćemo ovog mjeseca početi ili što ćemo planirati, to će imati uspjeh. Tako sam odlučila da vam predložim da si predstavite da ima neke jedna vreća sa puno, puno novaca. Iz te vreće možete uzeti na prvi dan, na primjer, 100 evra. Vi možete sami odlučiti koliko hoćete uzeti. Hoćete uzeti 10, hoćete uzeti 100 ili hoćete uzeti 1000. Jer taj novac svaki dan će biti dvostruki idući dan. To znači na prvi dan uzmete 100 evra, na drugi dan 200 evra, na treći dan ćete uzeti 400 itd. itd. Stvar je u tome da taj novac treba i izdati. I izdatke ćete napisati na drugu stranu i oduzeti od tog novaca kojega imate, tako da vam preostaje neka suma i idemo dalje. To znači ako ste došli do 700 evra i izdali ste 300, vam ostane 400 i onda dobijete, izgleda, ako se dobro sjećam sada, dobro sam računala, dobijete, možete uzeti opet 800 evra, što je duplo od zadnjeg novca koji ste uzeli zadnji dan. Pišite mi koji ćete sudjelovati u toj igri i pišite mi što radite sa tim novcem. To će vam sigurno promijeniti pogled na život, na želje, da nekako mislim, razmislite o vašem životu, što još želite i koje mogućnosti imate. Važno je da se ova igra igra za godinu dana, svaki dan. Neki će to izdržati, neki neće, jer će doći do toga da će se nakupiti puno novaca i neće više znati što će sa njim. Ovo ovdje su sve opća čitanja. I znate da uzmete za sebe ono što vama služi. Za privatna dole u opisu, isto tako pogledajte na druga videa na drugim kanalima. Dajte mi komentare da čujem kako ide vama, dajte mi lajkiće, uvijek se veselim i veselim se i uvijek ljudima koji pišu na mail, na Facebook stranici, na Messenger, da im ide bolje ili kako im ide, isto tamo dajem i savjete. Prva grupa će biti, idemo k novčiću, kralj novčića i ovdje navisak Hrvatske, vam je prva grupa. A druga grupa vam je kralj štapova i navisak Barcelone, Španjolske. Odlučite se za jednu od dvije ili pogledajte oba dvije. Želim vam puno sreće u igri i u mjesecu novembru. Idemo na čitanje. Kako će ići na život dalje u ljubavi, poslu i što će još inače biti u mjesecu novembru?
ovdje ima neke sreće. Ovdje ima neke sreće. Neke sreće zbog nekih briga, nekih prevara, nekih glavobolja. Mislite na neki susret i ovdje vam dolazi sreća kroz neki jako dobar savjet. Mislite na neki susret zbog neke prevare iz prošlosti i mislite da ćete dobiti žalosne vijesti. Valjda mislite ovdje na neku vezu iz prošlosti, da će doći do nekog susreta. Moglo bi se ovdje raditi o tome da imate susret sa nekom mlađom osobom koja će doprinijeti nekim promjenama koje očekujete neke žalosne vijesti. Ovdje ima nekog gubitka u prošlosti kojega osjećate kao prevara, jer je to bila neka odluka ili je bilo nešto preko vaše glave što niste znali ili se nešto izgubilo za to za što se osjećate nekako prevareni. Ovdje dolazi do neke odluke što se tiče neke veze ili kroz to dolazi do neke odluke što se tiče neke veze ili do nekih novih dogovora u budućnosti. Što bi mogli iznačiti s jedne strane da ovdje neka odluka kroz koju se vi osjećate prevareni ili mislite ili si pravite brige, da idete u neku vezu. Da idete u neku vezu i to, da vidimo sada ako će to biti sa jednom osobom koja je ili mlađa po duhu nego vi, možda čak i nešto neozbiljna, ili je mlađa čak i po godinama. Ali ta osoba nekako kao jedan jako dobar savjet, zlatan savjet, da vidimo kako će se ovdje to odrediti u budućnosti, jer vi to što vi očekivate je neka žalosna vijest, to ide u vašim mislima, to vam ide, prolazi kroz glavu, ali ova osoba koju sam vam rekla, mlađa ili po duhu ili po godinama od vas, možda nešto neozbiljna, zaigrana, možda ste tu čak imali sa tom osobom u prošlosti neku vezu, ta osoba vam dovodi sreću. Sreću, neki sretni ugovor, promjenu. Odlično. Ovdje imamo sada promjenu. Ovdje dolazi kako ti meni, tako ja tebi. I kaže, to će zavisiti od vas. Kako ćete se vi prema njemu ili vašoj osobi ponašati, tako će se ponašati i ona prema vama.
malo kao za igrano dijete i ovdje ta osoba ima neke brige ispod nogu, to znači ovdje ima neki temelj na nekoj vezi koja je trebala dobro završiti, ali ovdje će doći do rastave. Ona će se rastati. Možda je to jedna osoba iz prošlosti gdje ste se već rastali, gdje se osjećate kao povrijeđeni, kao prevareni, koja je možda nestala od jedan puta bez da znate gdje je. Onda, da, onda vam moram reći, ova osoba se vraća u vaš život sa srećom, sa jednom odlukom, transformacijom i gleda na jedan novi trajni put sa srećom sa vama. Ona zna da ste vi, da vas je prevarila ili da ovdje ima prevare i da mora najprije ovo zgladiti ili nekako preko toga proći. Izgleda da će nekako doći k vama s jedne strane da vam donese jedan poklon. Da se ponaša nekako malo kao jedno dijete kada je nešto pogrešno napravilo prema mami i onda će donijeti cvijeće ili nešto što mama voli, da je pomiri sa onim zbog čega se majčica naljutila. I ovdje izgleda da vaša osoba ima ovdje hitno u glavi da treba nešto promisliti, da ju treba doći neka ideja, nešto da vam da, nešto što će vas učiniti sretnim i da ovdje vam želi ponuditi neki dogovor, ugovor, sreću na kući i nešto što će biti odgovornosti, biti će odgovornosti, mogu vam reći sretni vik jer ovdje vam se okreće sreća, sve ono što nije radilo do sada se preokreće na dobro. Da vidimo malo ovu osobu iz prošlosti. Kako osjeća za vas, a to su krive karte, kako osjeća na vas? Na vama je neka bolest, da li je ovo prehlada ili imate depresije jer ste ovdje ostavljeni, jer je ovdje u prošlosti došlo do nekih prevara u ljubavi. Ovdje pričam za ljubav, ne pričam za posao. Jer ovdje vidim da vi već mislite na to da će ovdje doći do nekog sastanka, ali da ne mislite ni u krajnje da bi se ovdje to moglo riješiti. Mogu vam reći i ova bolest i ovo što vi imate ili depresije ili umiješana sreća osoba, mi pokazuju ove karte iz dole. Vi ne mislite na to, ali meni to izgleda da će se ovo sastaviti i ono što nije radilo, ono što je bilo pogrešno, one promjene koje su se dogodile u prošlosti i tamo ide i astrologija da će se to raspasti i da ćemo opet trebati pokušati naći novi put da vidimo što nije radilo, što je radilo, što ostavljamo i što izbacujemo iz našeg života. I to meni izgleda ovdje da vaša osoba ovdje je doživjela jednu transformaciju i ako je bilo prevare, njoj to sada pravi brige, žaluje i ima glavu bolju za vas.
osjećaj vaše osobe da ne ide danas tako dugo. Ovo može biti za vas, ne mora, ako nije ovo za vas, onda možete poručiti ili privatno čitanje, pogledajte na jedan drugi kanal ili pogledajte onu drugu grupu, možda se nađete tamo. Inače uzmite ono što vama služi. Osjećaj vaše osobe za vas je ovdje, komentirajte mi, ali o čemu se radi kod vas, što očekujete vi u ovom novom mjesecu, jer ova osoba o kojoj se radi osjeća za vas da ste vi srodne duše. Što vi osjećate za vašu osobu kada ona tako lijepo osjeća za vas? Kako vi osjećate za vašu osobu? Vi kažete to nije uspjelo, to se raspilo, to je bilo nesretno, nesposobnost. Da vidimo ovdje promjene, ova osoba, što će biti sa sastankom. Ovaj sastanak gdje vi, na koji vi već mislite da će doći do sastanka. I meni to izgleda da ćete dobiti i jedan dar, možda čak i jedan dar koji ima vrijednosti. I moram ovdje reći da bi vi na jednom kratkom putu u mjesecu novembru, u 11. mjesecu, mogli dobiti neutralno od ljubavi i neki novac ili neku vrijednost poklonjenu za nešto za što ćete biti jako sretni. Da vidimo, možda bi čak ovdje moglo doći do toga da dobijete i neki stan, neku kuću, neki, šta je znam, pravo da negdje živite bez da plaćate. Nešto jako vrijedno vam se piše u novembru ovdje u ovoj grupi. Da vidimo što će biti ovdje u ovom sastanku. U ovom sastanku će se pričati o ljubavi i o prijateljstvu, o čemu se radi između vas. Ove promjene, kakve su to promjene, jer vidim ovdje trenutno, vi uopšte ne mislite da se ovdje bi još bilo neke mogućnosti i nekako to je za vas, kao kada se sjetite te veze, je nešto tamo žalosno, nešto tamo kao da kažete, ne, to ne može biti, ali baš tamo se nešto dešava što će imati veliki utjecaj na vas i na vašu obitelj u budućnosti i to oficijelno. Da vidimo ovdje promjene, kakve su to promjene? Dobro. Neće nam to reći jer ovdje kažu, ako to sada kažu, onda će to izgledati za vas da je to preriskantno i da ovdje ima mogućnosti, ali da ne bi znali onda ako vi to još želite. To znači ovdje kažu čekaj, gledaj i pij tvoju kavu i onda ćeš vidjeti kako će se to razvijati, jer ove promjene će dovesti do toga da ćete nešto riskirati. Da vidim ovu mlađu osobu pored vas, iako ja to vidim da je to ova osoba koja vam dolazi iz prošlosti ili još nešto drugo što može biti. Ovdje može se raditi i za neke od vas da dođe neka nova osoba u vaš život koja je preživjela jednu transformaciju i koja je živjela isto to što ste živjeli vi, da je prevarena, da je nešto završilo nekako neočekivano u njenom životu,
i da je ovdje bilo i nekog materijalnog gubitka i da ova osoba dolazi iz prošlosti, to znači iz jednog drugog života bi čak ovdje rekla, iz jedne vječnosti, jer ste ovdje povezane s rodne duše da dođe do vas i ovdje vam vodi ova osoba neku promjenu. Ili se radi već o jednoj osobi gdje ste imali jednu vezu ili vam dolazi stvarno neka srodna duša koja je prošla isto to što ste prošli i vi i želi to sada to sve ostaviti iza sebe. Da vidimo ova osoba koja je u budućnosti pored vas, koja nekako je isto žalostna i ta osoba zbog nekog sastanka, jer ja mislim da vi nju poznate, jer nekako i ona očekuje ovdje da će čuti nešto žalosno od vas, o vama, ali ovdje se piše sreća sa tom osobom, da li idem od ove strane, idem na sreću ili da li idem od ove strane na sreću. To znači piše vam se sreća jedan puta. Što se tiče novca, mogli bi dobiti neki od vas i jedan novi posao, jedan posao možda u jednoj oficijalnoj službi i da nešto kao da niste uvijek tamo, da idete, da trebate preuzeti odgovornost ili ćete djelomično raditi od kuće ili to je jedno radno mjesto gdje imate odgovornost, gdje dolazite, odlazite, naravno dolazimo ujutro, odlazimo uvečer, ali to nije ovdje nešto tako. To je ovdje, se radi o nekom poslu, mogao bi biti na primjer jedan poštar, jedan policajac, neko ko se i kreće, ima odgovornost, ali nije čitav dan, kako da vam kažem, na jednom istom radnom mjestu. To bi vam se moglo pisati. Ili imate odgovornost, radite od kuće, jedan dobar posao i da možda uključite u taj posao i vašu obitelj ili jednu drugu mlađu ženu. Da vidimo, sada sam izgubila ovdje ta mlađa to osoba. Ko je to, što je to, kakva je to sreća. Još jedno, jer ovo vi imate izbor. Nije to samo jedna osoba, izgleda da ćete imati dvije iste osobe sa istim mogućnostima koje će doći do vas. Jedna osoba vas je povrijedila, da vidimo ovu osobu iz prošlosti, gdje vidim da dolazi prema vama, da li je to neko iz prošlosti. To je neko na kome još vi držite, to je srodna duša. Ovdje se neko definitivno vraća natrag, ostavio sve iza sebe, valjda vas je napustio, napustila vaša osoba i otišla jednim novim putem, sve vrijednosti je ostavila iza sebe što je imala sa vama i vi tu još držite i ta osoba se vama vraća natrag. Da vidimo savjet anđela za vas. Savjet anđela za vas. Još hoćete znati kuda to vodi u budućnosti sa vašom osobom. Već sam vam rekla, ovdje vam dolazi do jednog sretnog razgovora, dogovora, ugovora.
Izgleda da ćete imati dvije osobe, sa jednom ćete biti preopterećeni, a sa drugom, druga vam se vraća natrag. Kažu ovdje anđeli, imajte strpljenja, idite novim putem, idite ako treba na druge obale, ali promislite uvijek što ostavljate iza sebe, kada to ostavite, da to ostavite iza sebe, da to ne vučete stare terete sa sobom i da gledate na opasnosti koje ćete susresti na vašem putu do vaše nove obale ili vašeg novog života. Vi ste sada u tami, vi nemate pojma što će vam se desiti i to je nekako, trebate upaliti svetlo, pitati ljude, druge ljude za savjet. Ovdje se radi o nečemu što jako puno volite, da li je to jedna osoba ili je to nešto drugo, da li je to vaš posao, da li je nešto drugo, ali trebate znati za što god vi želite, trebate se boriti i trebate se boriti do kraja. I ako ste sada povrijeđeni, to slijedi, to služi tome da se izliječe sve rane i da sve dođe na površinu, što je bolno, što je povrijeđeno, da se izliječi i da se može ići na novi put. Za neke od vas će važiti isto da ćete se možda odseliti negdje drugdje. Želim vam puno sreće u mjesecu novembru, budite mi zdravi, sretni i želim vam puno ljubavi. Što će se ovdje događati u mjesecu novembru, u 11. mjesecu? Brige. Zašto brige? Neke brige imate u mjesecu novembru zbog nekog zastoja. Brige i u vezi nečega, ili je to s jedne druge zemlje, izdaleka, negdje. Nešto vam pravi brige, možda je neko u bolnici, bolest, prevara, brige, razočaranje. Ovdje se radi o nekoj vezi koju ste izgleda ostavili iza sebe, zbog koje ste razočarani i ovdje vas to nekako vam dovodi depresije ili se pravite brige zbog nečega što je došlo do zastoja, neka prevara, neka tajna. Da vidimo o čemu se radi ovdje. Neka prevara, neka tajna u jednoj vezi. Doći će u svakom slučaju do promjena. I jednog novog puta. Što je god. Da li se ovdje, da li ste se varali i vas je prevarila neka osoba? Da li je bilo nešto u vašem životu što je bio novi početak i bila je neka zlatna prilika i sada se došli iza toga da to baš nije tako i da se ovdje dovela možda i neki daleko neka odluka, što se i vi osjećate prevareni za nešto i tu će doći do novih dogovora, ugovora,
Nemojte se brinuti, to sada vidim da kako god to u prvu ruku izgleda negativno, da će se to okrenuti kao jedan dar u pozitivno za vas. Izgleda da ćete trebati ići na neki put zbog nečega što ćete trebati dogovoriti ili ćete nešto ugovoriti što će biti za vas kao jedan dar. Jedan dar. Mene ovdje to izgleda kao da ste imali u prošlosti neku vezu u kojoj ste se, ili da imate neku vezu u kojoj mislite da ste se prevarili, da je ovdje došlo do kraja jedne ljubavne veze. Ali to će se pokazati da to nije tako. Da to nije tako. Da će ovdje će se preokrenuti. Mi idemo sada u jedan mjesec gdje se preokreću sve stvari što smo živjeli do sada. To znači, ako ste do sada nešto novo počeli, nešto ste novo ugovorili, ali sada vidite da to ipak nije bilo tako kako je. Sada će doći to do toga da se to popravi. Da vam kažem tako. Zato, jer sada sve dolazi, ono što nije radilo, ono što je bilo lažno, sve to dolazi sada na površinu. Sve one tajne laži, ono iza čega nismo mogli doći, ono što smo smatrali da je vrijedno, a u stvarnosti uopšte nije. To ćete sada sve shvatiti i ovdje će vam se kao vrteti u glavi i reći ćete, Bože dragi, zašto sam ja to tako mislila da je to tako, a uopšte nije. Ali to je za vaše dobro, to će se raščistiti. Ova čitanja nisu za vas osobito, za neke će važiti, za neke neće. Ovo su opća čitanja, molim vas, uzmite to za sebe. Što za vas služi, što vama služi i ako se ne nađete u ovoj grupi, pogledajte jednu drugu i pogledajte jedan drugi video. U opisu možete i poručiti jedno privatno čitanje. Komentirajte mi o čemu se radi kod vas i što vi očekujete u novom mjesecu, u mjesecu novembru, što ste očekivali do sada i kakve promjene imate. Imat ćete nad sobom, ali u svakom slučaju, jedan jako dobar savjet, neku osobu kao, kažem kao majko, ne mora biti majka, neka osoba koja vam daje dobre savjete, koja ima veliko srce, koja je velikodušna, koja ima iskustva, koja vam može dati dobre savjete, koje vas može podržavati i to je jedna osoba koja ima i razumijevanje, kojoj sve možete reći. Biti će ovdje promjena u obitelji, izgleda da ćete trebati ići na put, možda dobijete isto tako jednu ponudu za jedan posao da putujete. Ili za jedan posao koji je dalje od vas. I ovdje to što se vi brinete, doći će do promjene, doći će do promjene u obitelji, gdje sa jedne strane treba naći i naći ćete neki novi put sa kojim nećete biti tako sretni, ali sa druge strane izgleda da ćete putovati ovdje što se tiče vašeg posla i da ćete
ovdje biti više zabavljeni sa poslom i da ćete naći jedan novi put. Tako da to što se dešava ovdje, te promjene koje vam prave brige, možda to uopšte nije vaša stvar. Ili je promjena sa jednom mlađom osobom, jednom osobom koja više gleda na sebe i ta osoba gleda na neki trajni put kako doći do nekog ugovora, dogovora, da je da se neko brine za nju ili da ima novac i ta osoba bi mogla možda čak i putovati sa vama ili kao da vas spajaju putevi. Što je god, vi idite jednostavno dalje, ovdje neka veza iz prošlosti što ste odlučili da idete svaki svojim putem, vam se piše u budućnosti ljubav. Ja vidim ovdje tri osobe oko, iz prošlosti ili pod vašim nogama. Osobe koje su u vašem životu, neke ste ostavili iza sebe, neke su tu i ne želite se nekako više baviti jer imate druge brige ili ćete biti razočarani da to nije tako sa tom osobom kako ste se predstavili kada jedan puta sretnete da ste razočarani od nje i da dođete iza nekih tajna, iza nečega što se nije dobro završilo. Što da vam prvo kažem ovdje što se tiče ljubavi je vaša osoba ovdje, vidim jednu osobu koja gdje je bio neki kraj, gdje je došla do transformacije, gdje dolazi jedan poklon. Da vidimo kakve osjećaje ima ta osoba za vas. Ta osoba vas promatra, ne zna kuda ide, osjeća se jako dobro kada misli na vas. Romantično zaljubljena, ne uzima to sve jako ozbiljno možda, ali nije odskočila nikad vaša osoba i ako vi mislite da je tome kraj. Kako vi osjećate za tu osobu? Vi osjećate nekako kao da je to nebo spojilo, kao da vam je, da vi isto kažete ovdje, znaš šta, dobro, ajde, ne spojio je nas duhovni svijet, mi smo nekako duhovno povezani, mi smo jedna sudbinska veza. Znaš šta, ja tebi ostavljam moje srce, ako ti želiš, onda dođi, uzmi to. I nekako tako se ponašate kao da kažete da, može biti, ali ne mora. Ja ne znam niti gdje se nalazim sa tobom. Pokaži mi ti šta ćeš učiniti. Ja gledam sada šta će se desiti sa mojim srcem. Da vidimo ovdje ova neka mlađa osoba je ovdje i to vam je sreća kako ta osoba osjeća za vas. Ova osoba vam je nekako neobična. S jedne strane se osjeća za vas jednu ravnotežu. S druge strane se osjeća ali nekako povrijeđena, povučena, kao da ne želi vašu ljubav, možda čak i uvrijeđena ili da kaže ne, ni, ti ne dolaziš za mene uopšte u pitanje, to ne može biti, žao mi je, ali ja to ne mogu prihvatiti. Sa druge strane osjeća sa vama ravnotežu, ovdje ima nešto što vas pravi sretnim, da vidimo kakva je to veza između vas dvoje bila ili je, izgleda mi da
se ovdje bi moglo raditi o tome da je ovdje ponuđeno prijateljstvo i da je to, da ste vi valjda mislili da bi to moglo biti više. O kakvoj vezi se ovdje radi? Da, vi ovdje mislite definitivno da je to sada veza vašeg života, muškarac vašeg života, jer ovo ste nekako otpustili, rekli ste to je bila prevara, sve je to bilo drugačije nego što sam si ja predstavila. Ovdje dolazi moja sreća, ne dolazi vam ovdje sreća, nažalost ne dolazi vam od te strane. Da vidimo da li će ova osoba iz vaše prošlosti nešto poduzeti što se tiče vas. Da, hoće vam pokazati njegovu strast. Hoće vam pokazati da je sposoban, da se osudi, da je čvrst, da pravi novi početak. Da ima strasti za vas i da vam bi mogla pružiti puno, puno toga. Obilje, sigurnost. Rekla bi ovdje dva kralja su pala da vas pravi svojom kraljicom, ako ste žena. I ova osoba želi i bit će ovdje neko treći kraj pred kartama. To vam je jedan vođa. To vam je neko ko zna kuda ide put. To je neko ko naređuje. To je neko ko ima glavnu riječ, na tu osobu se čuje. I vaša uloga u njegovom životu će biti da ste vi, da njegova kraljica, ali da vaš kralj ima zadnju riječ. Lijepo je to sve. Ne znam sada više što da pitam dalje. Savjet jednostavno samo za vas. Posao iz daleka na putovanju. Da vidim malo kako će doći ova osoba do vas. Čujte, ovdje to je definitivno neko ko će izliječiti njegove, njene stare rane. Ako ste se rastali, onda je to vaša osoba iz prošlosti, vaš prošli muž, vaša prošla veza. Neko sa kim ste se možda posvađali ili nešto se dogodilo tamo i želi se ovdje ući u novu vezu sa vama i želi se ovdje isto tako raščistiti. Bilo je ovdje stvarno, bilo je ovdje nekih, kako se to kaže sada, nekih ozbiljnih prepreka, problema, svađa, prevara. I ovdje je bilo i nekih podmuklih neprijatelja. Što vam još mogu reći što se tiče ove veze? Možda čak i živite još u istim prostorijama, ali ne pričate zajedno ili ste se nekako rastavili, ali još uvijek osjećate da spadate jedan k drugom. O takvoj osobi se ovdje radi. Ovdje je moguće da isto tako u budućnosti neki novac koji je, ili kažemo ovako, ako ste imali financijske prepreke, onda vam mogu reći da će ovdje isto doći do promjene i ako si sada pravite brige da ćete dobiti jedan dobar ugovor koji će vam
koji će vam dovesti jedan dobar ishod. I to isto ovdje bi se moglo raditi, ili ćete raditi nešto što se tiče sa novcem, sa vrijednostima, sa građom. To znači da neki će biti arhitekti, neki inženjeri, neki ćete raditi u bankama, to bi moglo biti neki, da, što još, neki ćete raditi možda čak i na sudu, neke ugovore, moglo bi se ovdje raditi i o advokatima. Svi ti koji možda idete i u neku službu, državnu službu, i vi, iako sada mislite da je smrak svijeta i da nećete nikada nešto dobiti, ovdje će vam se nešto u budućnosti preokrenuti i dobit ćete jedan posao, ali izgleda da taj posao neće biti negdje blizu vaše kuće, da ćete trebati tamo putovati. Jedan savjet za vas, vidite, budite mudri, pazite što radite, naučite iz vaših prošlih greška, iz greška drugih ljudi, naučite iz toga što ste naučili, iz vaših lekcija i budite mudri, ponašajte se mudro, promislite prije nego što govorite, promatrajte i dobit ćete vaše obilje, ljubav, sreću i ono što ste bili povrijeđeni, ono što je bilo nečisto, palo je i u drugoj grupi, da je to bilo potrebno da se izliječe sve rane, sve ono što nije služilo. Jer kao što sam vam rekla, sve će se ovog mjeseca, u toku ovog mjeseca, u toku budućih mjeseca, sada sve raščistiti i sve laži i sve ono što nije služilo će se izbaciti i doći na površinu. Želim vam puno sreće, puno zdravlja, ljubavi i pišite mi, dajte mi komentare i jedan lajkić ako želite. Volim vas puno, puno sreće u mjesecu novembru.